Dobar dan, dragi učenici petog razreda. Dobrodošli na sat predmeta priroda. Ja sam Dijana Garašić i danas ću vas voditi kroz prvi od 3 sata teme promatranje prirode. Prije nego najavim sadržaje o kojima ćemo razgovarati, evo kratkih uputa za rad. Nekad ću vas pozvati da se prisjetite nečega što već znate, da razmislite ili da nešto zapišete. Ujedno ćete na slajdu vidjeti neku od ovih sličica koja simbolizira tu aktivnost, pa tada zaustavite video da biste se dosjetili, razmislili ili zapisali. Nakon što riješite zadatak, ponovno pokrenite video. Danas će vam za rad trebati samo bilježnica i olovka. U prirodi petog razreda bit će mnogo istraživanja i vi ćete često biti u ulozi malih istraživača. Nakon današnjeg sata moći ćete povezati neke dijelove pribora sa korištenjem u istraživanju prirode, prepoznati opažanje kao početni korak svakog istraživanja, prepoznati istraživačka pitanja na primjerima, prepoznati korake koje ćete vi poput pravih malih znanstvenika slijediti u svojem istraživanju. Za početak, prisjetite se kako ste u prva 4 razreda definirali što je priroda. Naučili ste i kako prirodu dijelimo. A sada zamislite da ste u ovoj prekrasnoj šumi. Gledate oko sebe i uživate u ljepoti ovog prizora, a onda vam pažnju privuku plavi cvjetovi, pa ih promatrate i opažate koliko imaju latica, kakve su boje prašnici, te da ima više cvjetova na stabljici. Jeste li uočili kako odabirom riječi gledanje, promatranje, opažanje opisujemo kako smo sve više usredotočeni na ono što vidimo? Ali naša nam osjetila daju i neke druge informacije. Prisjetite se koja osjetila nam daju informacije o onome što nas okružuje. Osjetilom vida promatramo. Pjev ptica i šum vjetra zamjećujemo sluhom, a miris cvijeća osjetilom mirisa, njuhom. Je li kora drveta hrapava i je li trava suha, zamjećujemo osjetilom opipa. A sada razmislite zašto u istraživanju prirode u pravilu ne koristimo osjetilo okusa. Sigurno ste se dosjetili da bi kušanje nečeg nepoznatog moglo biti opasno, jer bi to moglo biti otrovno, nečisto, zaraženo uzročnicima bolesti. Promatrati možemo prirodu oko sebe golim okom. Taj izraz koristimo kad naglašavamo da gledamo bez drugih pomagala. Gledamo, na primjer, drveće, građevine, travnjak, cvjetnjak, životinje, neka događanja ili pokus. Ako nas zanima, na primjer, jesu li se pojavili pupovi na najvišim granama stabla ili koja to ptica upravo leti iznad nas, koristit ćemo dalekozor. On pomoću leća približava udaljene pojave ili objekte. Tijela koja promatrate, pa i živa bića, zovemo objekti. Na primjer, želimo istražiti kako izgleda prašnik cvijeta i peludno zrno. U tom slučaju koristit ćemo lupu ili povećalo ili za veća povećanja mikroskop. Neke pojave i sitne strukture ili detalji građe prirode nisu prepoznatljivi ako ih ne promatramo povećane. Tijekom promatranja možemo prikupiti različite podatke i to na različite načine. Na primjer, opisivanjem. Tu opisujemo sve što vidimo, kako izgleda, što se događa. Crtanje i fotografiranje daje podatke o tome kako nešto izgleda. Brojanje daje podatke o količini, o tome koliko nečega ima. Uspoređivanjem se dobivaju podaci o tome koliko su dvije pojave ili dva objekta slični ili različiti. Na primjer, mogu se uspoređivati boje lišća ili tla s nekim katalogom ili kartom boja poput ovoga na slici desno. Mjerenjem uspoređujemo neke veličine s dogovorenim standardom, standardnom veličinom.
Na primjer, sekunde i sate su dogovoreni standardi za mjerenje vremena kojima se služi cijeli svijet. Trajanje dana od 24 sata je također dogovorena veličina, pomoću koje se ljudi sporazumijevaju. Ti se standardi koriste za izradu satova i kalendara kojima određujemo trajanje nekog razdoblja. Dužine određujemo prema centimetrima i metrima, volumen mjerimo prema mililitrima i litrama, a temperaturu prema stupnjevima Celzijusa. Te veličine, međutim, nisu jedinstveno dogovorene u svijetu, pa se, na primjer, u Americi koriste drugačije mjerne jedinice za dužine, za volumen i za temperaturu. Razmislite za kakva bi istraživanja mogli koristiti ovdje navedena mjerenja, recimo u dvorištu, parku ili u vrtu. Tijekom promatranja nam još može biti važno orijentiranje u prostoru određivanjem strana svijeta uz pomoć kompasa. Na primjer, možemo se pitati prema kojoj strani svijeta gleda padina školskog vrta, prema kojoj strani svijeta gleda grana koja je prva propupala. Nakon pažljivog promatranja nekih pojava ili predmeta, objekata ili tijela, nameću nam se različita pitanja. To su pitanja iz znatiželje. Znatiželja je urođena osobina ljudskih bića. Želimo znati zašto se nešto događa ili zašto izgleda baš ovako. Što će s tim biti dalje, je li opasno? Evo nekoliko primjera. Zašto je nebo plavo? Zašto je cvijet žute, a list zelene boje? Zašto sunce zalazi? Zašto se noću vide zvijezde, a danju ne? Zašto ptice lete? Takva su pitanja vrlo važna za učenje i korisna jer se traženjem odgovora upoznaje svijet u kojem živimo. Djeca ih obično postavljaju roditeljima ili starijima, a kad razviju vještinu čitanja, odgovore mogu pronaći u knjigama ili na internetu. Za razliku od prethodno opisanih pitanja, ona na koja odgovor možemo naći istraživanjem su istraživačka pitanja. Na primjer, na kojim je stablima počela jesenska promjena boje lišća u našem parku? Da bi odgovorili na to pitanje, prikupljamo podatke. Uspoređujemo boje lišća pomoću naprijed spomenute karte boja, brojimo stabla u dvorištu na kojima vidimo promjene, pokušamo saznati imena tih vrsta drveća. Istraživačka pitanja nije lako oblikovati. Zato se to treba vježbati, pa ćete se s tim susresti više puta učeći prirodoslovne predmete. U 5. se razredu očekuje da ćete moći razlikovati istraživačka pitanja od drugih. Najbolja provjera za utvrđivanje je li neko pitanje dobro istraživačko pitanje je da se zapitate kako biste to istražili. Zato evo vježbe. Zaustavite video i pročitajte pitanja. Odlučite koja su po vašem mišljenju istraživačka. Vjerujem da ste prepoznali da su istraživačka pitanja 1 i 3. Za odgovor na prvo pitanje trebamo podatak o tome koliko litara kiše padne svakog dana u rujnu i to zbrojimo. Tako dobijemo podatak za 1 godinu. Za općeniti odgovor trebali bismo podatke iz više godina. Drugo pitanje. Ono nije dovoljno precizno i zato nije pravo istraživačko pitanje. Recimo, što nekome znači lijepo vrijeme? Nekom se može sviđati kad pada kiša. Ili što znači bolje volje? Koliko bismo ljudi uopće trebali ispitati da bi nešto mogli zaključiti? Treće pitanje je dobro istraživačko pitanje jer bismo mogli uzeti uzorke različitih tala nakon kiše, sušiti ih pod jednakim uvjetima i mjeriti vrijeme sušenja. Četvrto pitanje je iz one grupe pitanja iz znatiželje i odgovor se nalazi u knjigama ili na internetu, a vi ćete o tome učiti u kasnijim razredima iz biologije kad budete imali više znanja. Ali odgovor na to pitanje našli su znanstvenici na temelju brojnih i složenih istraživanja i pokusa kojima su prethodila njihova istraživačka pitanja.
Pretpostavljali su da je razlog možda kraći dan i manje svjetlosti u jesen, ili da je razlog promjena temperature i vlažnosti, ili da su razlog promjene unutar samog lista. Za svaku od tih pretpostavki brojnim su pokusima provjeravali je li točna. Da bi se nešto smatralo znanstvenim otkrićem o kojem se onda uči u školi, različiti istraživači moraju dobiti iste rezultate i doći do istog zaključka. Istraživanja se odvijaju u određenim koracima. Te iste korake slijede i znanstvenici u svojim istraživanjima. Promatraju neke pojave, opažaju neke probleme ili nejasnoće i postavljaju pitanja. Zatim odabiru istraživačko pitanje. Predviđaju odgovor, odnosno postavljaju ili oblikuju pretpostavku. Onda prikupljaju i bilježe podatke, odnosno rezultate mjerenja i promatranja. Na temelju rezultata zaključuju je li predviđanje bilo točno, potvrđuju li podaci pretpostavku. Zaključak se donosi na temelju rezultata. Rezultati mogu, ali i ne moraju potvrditi pretpostavku. Ako pretpostavka nije potvrđena, to ne znači da je istraživanje bilo loše ili da su rezultati pogrešni. Rezultati znanstvenih istraživanja ponekad predstavljaju novo znanstveno otkriće, pa je istraživanje način na koji se u znanosti dolazi do novih spoznaja. Evo sada zadatka za razmišljanje. Pročitajte pitanje i kao odgovor odaberite dio pribora koji biste koristili, a na glas izrecite njegov naziv. Tako ćete sami provjeriti koliko poznajete nazive pribora. Zaustavite video dok ne riješite zadatak. Evo i rješenja. Pa zaustavite video i provjerite jeste li točno odgovorili. Na kraju provjerite što ste naučili. Sad zaustavite video i u bilježnicu uz redni broj pitanja napišite odgovor. Kad završite, ponovno pokrenite video. Dragi učenici, evo nas na kraju današnje lekcije kojoj je bio cilj pripremiti vas za terensko istraživanje koje ćete provesti na idućem blog satu. Nadam se da je bilo zanimljivo te da će još zanimljivije biti idući puta. Do tada, srdačan pozdrav!